Još 5. lipnja poslali smo županiji upit vezano za rješenje službe za inspekcijski nadzor od 27. travnja. Riječ je o rješenju u kojem se navodi niz nepravilnosti u domu za starije Dubrovnik, između ostaloga i neadekvatna veličina soba za korisnike, činjenica da ih se ne kupa dovoljno često, ali i da je zgrada u lošem stanju zbog prokišnjavanja i gljivica. Iz županije tek danas, 8 dana kasnije, stiže odgovor. Ravnatelj Doma za starije osobe Dubrovnik upoznao je osnivača s rješenjem službe za inspekcijski nadzor o izvršenom nadzoru u ustanovi. Upravno vijeće i ravnatelj će uz pomoć županije učiniti sve što je u njihovoj moći da se uklone uočeni nedostaci. Inače, ravnatelj doma je Ivica Pulića, na tom je mjestu sredinom veljače zamijenio Marinu Sambrajlo. On nam je ranije ovog mjeseca na upit o zatečenom stanju u domu odgovorio kako korisnici doma i izdvojene jedinice termoterapija imaju svu brigu osoblja i redovito se njeguju. Zdravstvena njega svih korisnika je svakodnevna, napisao je Pulić, dok se dnevna njega obavlja svaka 2 do 3 dana. Na pitanje zašto pojedini korisnici nisu bili na specijalističkom pregledu od 2011. napisao je sljedeće. Poznato je da postoje duže liste čekanja na pojedine preglede, te da je iza nas i razdoblje korone. Korisnici idu na specijalističke preglede, a izdvojeni slučajevi nisu pravilo, već iznimka. Napisao je Pulić kako dom u suradnji s osnivačem, to je županijom, poduzima niz aktivnosti kako bi se stanje popravilo, to jest kako bi se provodile mjere koje je služba ministarstva propisala. Kontaktirali smo danas i predsjednicu upravnog vijeća doma Katarinu Dorčner. Upravno vijeće je upoznato s mjerama koje su donesene nalazima inspekcije. Dom za starije osobe Dubrovnik radi prema naloženim mjerama i rješava svu problematiku. Podsjetimo, nedavno je u domu boravila i tržišna inspekcija rada Državnog inspektorata i utvrđeno je neregistrirano obavljanje djelatnosti pružanja frizerskih usluga, zbog čega će se, kako stoji u odgovoru na naš upit, poduzeti zakonom predviđene mjere.